Djeca danas odrastaju u okruženju u kojem realno mogu pronaći apsolutno sve informacije samo na dodir prsta. Isto tako odrastaju u okruženju u kojem se prvo nauče scrollati pa tek onda čitati i pisati. Ali pitanje koje se postavlja je kako ih možemo zaštititi od opasnosti koje potencijalno vrebaju na internetu. Gledajte dalje u Novom obliku života. A koje su to opasnosti koje vrebaju djecu na internetu? Za početak to je cyberbullying, koji je oblik vršnjačkog nasilja koji se događa online. Ono što je možda najgore kod ovog oblika nasilja je što roditelji najčešće ne znaju da se ono događa zbog toga što se događa na društvenim mrežama i aplikacijama koje roditelji uopće ne koriste i nisu svjesni da one uopće postoje. E pa na to bi trebali obratiti pozornost. Razmišljajte o tome što vaša djeca rade online, na kojim se društvenim mrežama kreću i kakve aplikacije koriste. Ovdje ne morate biti možda neka stroga kontrola da gledate konkretno svaki njihov korak, ali možete možda biti više potpora i neki savjet kako da neke stvari naprave. Zatim to je dijeljenje osobnih podataka na internetu. Oni nemaju još razvijenu svijest oko toga koji podaci bi stvarno trebali ostati privatni. Pa se ponovo vraćamo na to da ih usmjerite kako će dijeliti svoju lokaciju, da paze prilikom dijeljenja nekih fotografija na internetu tko ih može vidjeti i da imaju uvijek na umu da postoje ljudi online koji možda nemaju najbolje namjere i koji ne bi trebali imati sve informacije o njima i o njihovom domu. A evo koje stvari trebate preporučiti svom djetetu kako bi osigurali da se ne dogodi nešto negativno na internetu. Prva stvar je dijeljenje osobnih podataka. Zatim tu je razgovor s neznancima na internetu. Recite im da nikako ne pričaju s neznancima na internetu, ali ukoliko se to i dogodi, da nikako nikada ne odlaze s njima na fizičke sastanke. Osim toga, upozorite ih da odlaze samo na provjerene stranice, odnosno na stranice za koje ste se s njima dogovorili da će ih koristiti. Četvrta stvar je da ukoliko nisu sigurni oko neke situacija koja se događa online, ukoliko je nešto što misle da bi potencijalno moglo biti negativno ili jednostavno drugačije, da mogu pričati s vama. Jako je bitno da imaju slobodu, odnosno da su dovoljno sigurni da ćete im biti tu podrška, a ne da ćete im reći da su nešto krivo napravili. To je jedini način da osigurate da će stvarno imati potpunu iskrenost prema vama i tako skupa s vama prevenirati bilo kakve potencijalno negativne stvari. Osim toga, razmislite o tome da ograničite vrijeme koje vaša djeca mogu provesti na internetu i pristup određenim aplikacijama. O ovoj temi smo već pričali i možete je pronaći na Novom obliku života. Sve detalje oko ove teme i ostale potencijalne opasnosti za vašu djecu pronađite dolje u članku. Vidimo se.